Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Dobrodošli u emisiju Izdvojeno. Danas je blagdan svetog Padre Pija. Sigurno ste čuli za njega, međutim postoje brojne pojedinosti koje široj javnosti nisu poznate. Neko od njih ćete moći otkriti u današnjoj emisiji. No za početak pogledajte uvodni prilog. Dvadesetak kilometara od Rima, Irene Gaeta i udruga Učenici Padre Pio prate stope svetog Padre Pija brinući za ljude u nevolji i potrebi. Irene Gaeta jedno je od mnogobrojne duhovne djece Padre Pija. Međutim, za razliku od drugih, Irene tvrdi da je Padre Pija prvi put duhovno upoznala prilikom njegove bilokacije, mnogo godina prije nego što su se fizički susreli. Irene Gaeta is one of the many spiritual children of Padre Pio. However, unlike his other children, Irene claims that she first met Padre Pio spiritually years before they would meet physically. Dopustite mi da na početku vas upitam gdje ste rođeni i gdje ste odrasli. Dolazim iz vrlo religiozne obitelji. Do 9. godine života sam puno molila i činila pokoru, jer sam o tome čitala u spisima svete Džeme Galgani i svete Marije Goreti. Životi svetaca usadili su se u mene i želju da darujem svoj život Gospodinu, da položim život za njega. Željela sam do kraja slijediti Isusa koji je umro za mene i ja sam poželjela umrijeti za njega. Kada ste imali 9 godina, dogodilo se nešto posebno. Možete li s nama podijeliti što se to dogodilo? 18. lipnja 1946. kad sam išla na počinak, u sobi sam vidjela svjetlo. Nisam mogla vidjeti svoj bratov krevet koji su mi bili blizu, već sam vidjela oltar ispred kojeg se nalazio Padre Pio, koji me blagoslovio presvetim oltarskim sakramentom. Njegove oči koje sam na trenutak vidjela su ostale duboko urezane u mom sjećanju. Pritom mi nije ništa rekao. No ja sam ga upitala, tko ste vi? A on mi je rekao, ja sam Padre Pio iz Pietralcine. Pitala sam ga po drugi put, tko ste vi? Ponovno je odgovorio, ja sam Padre Pio iz Pietralcine. Upitala sam po treći put, tko ste vi? Na treće pitanje se malo naljutio te mi je odgovorio, ja sam redovnik kojeg ćeš jednog dana upoznati. Odgovorila sam mu, ali ja vas ne poznajem. A on mi je odgovorio, ali ja tebe poznajem. Otkad si se rodila, vječni otac te je povjerio meni. Od tog trenutka Padre Pio postao je Irenin duhovni otac, te joj se pojavljivao 2 do 3 puta tjedno punih 11 godina. Irene says that Padre Pio became a spiritual father to her, appearing 2 to 3 times a week for 11 years. U to je vrijeme Padre Pio bio živ, te je živio 400 km južnije, u San Giovanni Rotondu. Kada ste shvatili da je osoba koju ste viđali svih tih godina živ, kada ste shvatili da je to Padre Pio? Jednom prilikom, kada sam imala već 20 godina, kupila sam novine. U njima sam vidjela malu fotografiju Padre Pija. Bila je zbilja vrlo mala. Tada sam prepoznala onaj pogled kojeg sam vidjela kada me blagoslovio presvetim oltarskim sakramentom. Odmah sam rekla svojoj majci kako je to redovnik kojeg toliko često viđam. Tada sam pročitala da se zove Padre Pio. Od tog trenutka se više nije pojavljivao. Tada sam također shvatila kako on uistinu postoji i kako je živ. Kako je izgledao vaš prvi susret uživo? Sjećate li ga se? Da, naravno. Pri prvom susretu mi je rekao, napokon si došla kćeri moja, čekao sam te. Nakon što smo razgovarali, poželjela sam se ispovjediti kod Padre Pija. Za njega je ispovjed bila isključivo ispovjed. Nismo razgovarali ni o čemu drugom. Doli o Gospodinu, vječnom ocu. Ponekad sam ga molila da mi kaže nešto određeno. Slavio je svetu misu, no istovremeno je razgovarao sa mnom i često se je pojavljivao.
živio je u tri dimenzije. Irene, recite nam po čemu je značajan ovaj centar, ova kuća u kojoj se nalazimo. Jednom prilikom mi je Padre Pio rekao: kćeri moja, bit će puno samoće. Zapamti, guba se može izliječiti lijekovima, no samoća se ispunjava samo ljubavlju. Rekao mi je da moram osnovati prihvatni dom. Ova kuća u Vitiniji bio je tek početak misije milosrđa i služenja učenika Padre Pija. Irene je do sada otvorila više domova u raznim dijelovima države. Irene opened other homes for men, women and children in other parts of the country. Irene down in Calabria. Dakle, u Kalabriji se trenutno gradi bolnica. Kako je do toga došlo? How did this... Dok sam bila u svojoj sobi 2004. godine, Padre Pio mi je rekao: kćeri moja, u Kalabriji moraš napraviti pedijatrijsku bolnicu, istraživački centar i mjesto utjehe za ljude koji pate. Zemljište je koštalo 2,080,000 eura. Sve smo kupili s novcem udruge i imovinom mog supruga. Prvi kamen postavili smo 28. svibnja 2018. i nadamo se kako će centar ove godine biti otvoren. Moram reći kako su se već prije nekoliko dana ljudi počeli javljati jer su mislili da smo već otvoreni, jer ima toliko djece koja od rođenja boluju od raka. Kakvi su vaši planovi i nadanja kada je u pitanju budućnost bolnice? Dakle, nade s vremenom postaju sigurnost. Ne radimo za osobni interes. Moju djecu po tom pitanju ništa ne zanima. Nemamo nikakvih interesa. Jedino što želimo je pružiti ljubav i pomoć ljudima koji trpe. Što je dakle nada? Kupili smo zemljište veličine 17 hektara. Napravili smo prvi dom za približno 37 djece. To nije puno, ali je predivno. Već postoji projekt izrade velike bolnice s 289 kreveta. Taj projekt je važan iz razloga što imamo djecu iz Ilve u Tarantu, koja su rođena s rakom. Postoji još jedna bolnica, kuća za 95 djece. Već je napravljen okvir za projekt pripreme hrane, približno 4500 obroka. Također, spreman je i projekt otvaranja srednje poljoprivredne škole. Zatim, tu je projekt gradnje istraživačkog centra, dakle zbilja veliki i važni projekti. Dakle, ne radi se o nadi, već kad Padre Pio kaže da se nešto napravi, jednostavno krećemo u projekt. Sigurna sam da će se svi realizirati, no to zahtjeva milijune eura. Nadamo se da će se providnost za sve pobrinuti. Irene, bilo je lijepo razgovarati s vama. Hvala vam. Hvala vama. Cijenjeni gledatelji, vraćamo se nazad u studio. Vidjeli ste uvodni prilog koji govori o svetom Padre Piju. Moj večerašnji gost je fra Dario Tolić, Franjevac Kapucin. Hvala Isusi Marije i dobar vam večer. Uvijek je hvala Isusi Marija i vama. Evo, na samom početku, kako ste se vi zainteresirali za lik svetog oca Pija? Kako vam je on zapeo za oko i kako ste se zapravo približili njemu? Pa evo, on je iznad svega utjecao dosta na moj poziv. Ja sam osjetio poziv da budem prije svega Franjevac, fratar, čitajući jednu knjigu o svetom Franji Asiškom, u kojem je on, sveti Franje, bježao izvan grada da bi se molio. Ja sam tu osjetio snažan poziv da nasljedujem siromaštvo svetog Franje, tog siromaška iz Asiza, kako ga vole zvat. I u tom trenutku sam pitao svog duhovnika, rekao sam mu htio bi biti Franjevac, i on mi je pitao koji Franjevac, koja vrsta fratra. Ja sam tad njega pitao koji, nisam tad ni znao u to vrijeme da postoje tri reda Franjevaca, i on mi je objasnio da postoje kapucini, konventualci i ovi manje braća. Onda sam se počeo tako malo raspitivati, kako sam poznavao Padra Pija ovako, jer je u Hrvatskoj njemu dosta ovako raširena pobožnost. Onda sam, evo, izabrao kapucine.
I dosta me često ovako on znao voditi kroz svoja pisma koja sam čitao kroz svoju formaciju. I evo, često puta je bio od pomoći. Zanimljiv je život imao Sveti Padre Pio. Puno različitih događaja, puno intriga, puno nekih situacija o kojima se može prepričati. Krenut ćemo možda ovako kronološko od samog djetinjstva. Spominje se da je već kao dijete imao neke i vizije, odnosno susrete s anđelim čuvarima, ali s demonima, pa eto, par riječi o tome kako. Pa evo, prije svega Padre Pio je uvijek bio ponizan. Nije htio puno pričati o tome. Na kraju knjige pisama tog epistolata Padre Pija, on svom duhovniku govori kako u biti mu želi nešto reći, jednu viziju koju je imao kao dijete, a koju mu ne bi nikad rekao da nije svete poslušnosti. Znači, on je vidio demone s kojima je se on trebao boriti u toj viziji. I kao dijete jako se bojao i počeo je bježati od toga. I nakon toga je vidio Isusa Krista koji mu je rekao da njemu dostoji da se bori s tim bićem i da se ne boji jer će Gospodin biti s njim. On je ušao u tu bitku i nadvladao je to biće koje je bilo bezbroj puta veće od njega. I Gospodin mu je pokazao jednu krunu koju mu je htio dati. I onda je povukao tu krunu i rekao je da ću ti još ljepšu ako se budeš vjerno borio kroz svoj život. Tako da on već kao dijete, znači, imao je ta viđenja, Gospodin ga je pripremao na ono što ga čeka, jer je očekivao od njega da sudjeluje u njegovoj muci. Evo. To je zapravo nekako poruka i za sve nas, da se i mi trebamo boriti i ustrajati u tim duhovnim susretima, dakle da nema posustajanja. Pa sigurno, evo, iako su ti primjeri života Padre Pija jako ovako možda izvan nekih naših okvira, definitivno poruka je ta da se trebamo boriti, nikad odustajati, da je Gospodin s nama i da ne postoji situacija koju on ne može nadvladati, iako se nama čini preteška. Evo, sam Padre Pio kaže da je počeo bježati od toga kad je prvi put vidio. Ono što znamo također, dolazi iz jedne pobožne obitelji gdje je molitva bila na prvom mjestu, gdje se nedjeljom nije radilo fizičke poslove i tako dalje. Sigurno i na to nekako usmjerilo ga i utjecalo na to. Pa sigurno, njegova majka Pika je bila jako pobožna žena. Otac je čak otišao raditi, mislim, u Ameriku, ako se ne varam, da bi mogao zaraditi za školovanje malenog Pija, jer u to vrijeme oni su morali priskrbiti, znači, novce Piju za školovanje. Mi danas, evo, Bogu hvala, ne moramo se puno oko toga brinuti, jer nam crkva to omogućuje. Ali evo, ona je jako sudjelovala u tome, on ju je volio i jednom prilikom kada je ona umrla nekoliko dana, tako bar navode pisci, je plakao na njenom grobu, bio jako neutješan. Što s jedne strane može djelovati onako nekršćanski čak, rekao bih, zato što smo pozvani vjerovati u život vječni, ne očajavati i tako dalje. Međutim, vjerujem da je Padre Pio jako, jako volio svoju majku i da mu je bilo stalo do nje. I ona je sigurno imala velik utjecaj na njegov život. Osim što je volio svoju zemaljsku majku, biološku, volio i nebesku majku Mariju. Poznat je po moljenju krunice, po velikom broju izmoljenih krunica. Pa istina, da. On je jako puno molio krunicu. To je preporučivao i drugima i često puta kad bi mu hodočasnici dolazili, on je pitao ih je zašto idete meni kad imate Gospu. I kad bi mu izgovarali svoje probleme, on bi odgovarao samo Padre Pio će moliti. Znači, nije nudio nekakva instant rješenja, nego jednostavno je rekao da će se on zauzeti za njih, da će moliti, pa što Gospodin dadne. A evo, često puta je, dakle, molio više krunica na dan. Kako je izgledao njegov redovnički život, njegov svećenički život? Njegovi biografi govoru o čestom postu, o pokori, o raznom mrtvijenju koje je radio sebi. Koje su još karakteristike njegovog redovničkog i svećeničkog života? Pa sigurno je živio pokornički. Mi smo tad imali u njegovo vrijeme stare konstitucije koje su bile strože puno nego naše. Ovo današnje su prilagođene novom duhu vremena i zahtijevalo se puno molitve, evo, po 2 sata. Ja sjećam se da sam čitao u tim starim konstitucijama, po 2 sata dnevno je trajala misaona molitva samo. Koliko znam, nije imao stalan post, jer znam u jednom pismu da traži dopuštenje od svog duhovnika da smije postiti Svetom Antunu na određenu nakanu.
Ali evo, po meni njegova glavna karakteristika je u tome što on prihvaćao sve patnje koje Gospodin dopuštao da se dogode u njegovom životu. I mislim da je to najveća pokora koju je proživljavao i koju zapravo i mi danas možemo živjeti neovisno o konstitucijama, neovisno o vremenu u kojem živimo, da zapravo prihvaćajući život s pouzdanjem u Božje milosrđe, mi zapravo možemo postati sveti kako je on bio isto. Jer ne živimo sigurno u lakim vremenima, kako ni on nije živio. Padre Pio je bio poznat i po tome što je zapravo izuzetno poštovao zavjet poslušnosti, bilo je brojnih prepreka, pa evo, ako možete reći što mu je zapravo bilo nametnuto kroz njegov svećenički, redovnički put. Pa evo, znači, znam da mu je zabranjeno slavljenje Svete Euharistije s narodom, dobio je zabranu ispovjedanja. Neko vrijeme čak nije smio pozdravljati ljude koji su okupljali oko samostana, pa su tu je nastala velika zbrka, jer ispalo je kao da je Padre Pio u zatvoru doslovno. I on nikad nije dozvoljavao toj svojoj duhovnoj djeci da se bune protiv crkve. Kad sam bio u Italiji, jedan fratar mi je pričao da za vrijeme kanonizacije Padre Pija, stvar koja je presudila da ga proglase svetim, jer je bilo jasno i puno optužbi protiv njega, je bila ta što su fratri svjedočili da ga nikad nisu čuli da je rekao jednu riječ protiv svojih progonitelja. I mislim da je to u tome njegova veličina zapravo. Što mi često puta danas, kad nas neko progoni, mislimo da moramo dokazati da imamo pravo, što je u redu ako se možda nekad treba zauzeti za istinu, za potlačene i tako dalje. Međutim, on nikad nije loše govorio o crkvi, ni onima koji su ga progonili. Evo, mislim da to iznad svega trebamo nasljedovati. U čemu se sastalo to progonstvo? Koga je zapravo progonio i koje su to kušnje bile? Na čemu su se temeljile? Pa prije svega ovako, kako sam rekao, znači, mislim da čovjeku koji je svećenik, koji voli Euharistiju i ljubi Isusa Krista, iznad svega je važna Sveta Euharistija. I ako mu zabranite da je slavi sa narodom, da zapravo on sigurno mora trpjeti u tim okolnostima, jer Euharistija zapravo danas ne preporuča se da je slavimo sami, nego jednostavno uvijek u zajednici. Ona je namijenjena za naše zajedništvo, da budemo jedno, kako je Isus želio. I vjerujem da je tu jako trpio. Međutim, nije nikad rekao ni jednu riječ protiv crkve, ni protiv ljudi koji su ga progonili. A mislim, i sama crkva mislim da nije uvijek imala u interesu da ga progoni, nego je, evo, znam da je tadašnji papa isto htio istražiti. Znači, čovjek je morao saznat da li se radi o stvarnim stigmama, o stvarnim čudesima, ili je to ipak samo neka priča pobožnog naroda. Evo. Spomenuli ste stigme. To je nešto s čime je bio Pater Pio obilježen. Utemeljitelj Franjevaca, Sveti Franjo, također je imao brojni sveci, mistici. To je nešto što javnost privlači i zapravo na određeni način stvara popularnost. Evo, kako se današnji svetac s tim nosio i kako se odnosio prema tome? Pa evo, on je zapravo dva puta dobio stigme. Prvi put je to bilo, ako se ne varam, 1910. godine, kad on piše svom duhovniku da su mu se pojavile mrlje na dlanovima u obliku kovanice. Tad je molio Gospodina da ukloni te znakove i oni su nestali. 1911. su nestali, da bi se ponovno 1918. pojavili. Prvo je imao takozvanu transverberaciju, probadanje srca, 5. kolovoza 1918. I mjesec dana, otprilike nakon toga, zapravo malo više, 20. rujna, to je evo, prije par dana bilo, je dobio stigme. Imao jedno viđenje jedne osobe koja je stajala ispred njega. I nakon toga, kad je to viđenje nestalo, on je samo primijetio na rukama da ima, dakle, da mu dlanovi i noge krvare. Kasnije iz njegovih pisama saznajemo da je taj lik koji on vidio rekao samo dvije riječi: želim te pridružiti svojoj muci. I evo, znači, u početku on je tvrdio da osjeća nevjerojatan stid zbog toga. Zašto je osjećao stid, evo, to možda je malo teško je protumačiti današnjem čovjeku, zato što obično ljudi kad gledaju na stigme vide kao nešto senzacionalno. A zapravo Padre Pio, ja vjerujem da je bio toliko ponisan da se stidio toga i držao sebe nedostojnim takvog dara. Tako da, evo, skrivao ih je uvijek koliko god je mogao, kako je činio i naš sveti otac Franjo. Međutim, to uvijek nije bilo, naravno, moguće sakriti od braće. I iznad svega što su to rane koje bole i koje otežavaju život.
pa je sigurno trebao i asistenciju od drugih fratara u svakodnevnim životnim potrebama. Nosio ih je 1918. do svoje smrti, kad umro je 1968. znači 50 godina, dok je Sveti Franjo samo par godina imao stigme pred kraj života. Evo. Tako da sigurno nije bilo lako živjeti s tim, ako promislimo samo o tome da svaki korak pričinja bol zapravo. I da to nije nešto što je ugodno ni malo, nego nešto što stvara zapravo evo, jednu patnju i traži veliko pouzdanje u Gospodina. Njegov znači život je bio obilježen mukom, patnjom, boli. Zapravo mogao se suobličiti sa samim Isusom Kristom. Tako je, da. I to je vidio u tom viđenju. Dakle, želim te pridružiti svoje patnji. Jedno njegovo mladomističko geslo govori da on želi biti žrtva. Jedna od riječi koje je upisao u svoje mladomističko geslo je da želi biti savršena žrtva. I to je u tom ustraju i kroz život i bio na određeni način. Kad se vidi i da je imao zabrane slavljanja svete mise javno i rane na tijelu, stigme, dakle, s tim je zapravo obilježilo se njegov život. Definitivno, da. Život mu je bio obilježen samim time što su ljudi na različite načine tumačili te pojave na njegovom tijelu i sigurno mu je pričinjalo veliku patnju i kriva tumačenja i govori da se radi o lažima, o možda nekakvoj ljudskoj potrebi da se pokaže u javnosti, što on nije imao i zbog čega je puno trpio. Evo. Lažno je bio optuživan zapravo. A da, zapravo stalno je bio lažno optuživan. A evo, kroz život je to sve predavao Gospodinu i evo, sjećam se njegovih riječi. Na kraju života jednom je čovjeku rekao, koji ga je tako lažno optuživao, više mi ne možete ništa, već ste sve rekli o meni, da evo, trenutno navikao sam se na sve, proživio sam sve i ne osjećam strah evo, više od toga. Druga stvar koja je zapravo obilježila njegov redovnički svećenički život su ispovjedi. On je bio poznat ispovjednik, puno ljudi dolazilo, poznatih ljudi, javnih osoba, ali običnih malih ljudi iz tog kraja sa juga Italije, ali puno šire ljudi su zapravo dolazili. Kakav je on bio ispovjednik? Po čemu se on tu isticao i razlikuo od drugih? Pa evo, ja bih rekao prije svega da se razlikuo od drugih po istini do koje je najviše držao. Za razliku od njega nas Sveti Leopold je bio jako milosrdan. Govorili su da je on jako širokih rukava, da stalno daje odrješenja ljudima, možda čak nekad kad ne bi i trebao. Što je Sveti Leopold je rekao da kad je Gospodin naš Isus Krist dao svoj život za grešnike, da on nije još došao do takve ludosti, pa ovo što on čini nije tako strašno. Evo. A Padre Pio je komentirajući dakle, način ispovjedanja Svetog Leopolda rekao da najgore grešnike šalje njemu. One kod kojih milosrdno postupanje nije pomagalo. I onda bi on njima rekao istinu zapravo. Često puta je djelovao i strogo i to bi čak znalo i povrijediti ljude, ali oni bi se s vremenom vraćali. Jednom prilikom je rekao, kad su ga upitali, zar se ne boji da će ljudi otpast od crkve zbog takvih njegovih direktnih poruka, on je rekao, ako ja mogu pogriješiti, Isus Krist ne može. Tako da evo, nije se bojao ići za istinom, to bih prije svega rekao. Može li se reći da je bio možda i radikalan kao ispovjednik? Postoji neke priče da je nekog ko se nije dobro pokajao, još amar je udario i brojne neke druge situacije kroz kako je prolazio on kao ispovjednik. Dakle, je li on zapravo bio možda i usporedbi s Leopoldom Mandićem malo na drugačiji način pristupao ispovjedni? Pa sigurno da je. Znači, on nije radio kompromis sa grijehom. I to je često puta nama možda danas problem što se bojimo reći ljudima da neke stvari ipak ne smiju raditi, ne mogu raditi i nije u redu da rade. Jer ne želimo mi izgubiti njihovu naklonost neku. A evo, vjerujem da je Padre Pio toliko volio Isusa Krista da se on nije bojao izgubiti naklonost ljudi. I zbog toga je imao tu smionost neku. I zato vjerujem da je tako velik svetac i da su se zato ljudi kasnije vraćali k njemu zaista pokajani. Jer ne vrijedi po meni iskazati milosrđe nekome ko se realno ne kaje i kome nije krivo, ko ne vidi potrebu za promjenom. Tako da, evo, sigurno je bio drugačiji, poseban. Ne znam ni jednog drugog svećenika, ispovjednika koji bi tako postupao, tako baš radikalno.
beskompromisno sa grijehom. Ono po čemu sam također isticao je i sposobnost, odnosno milost čitanja srca drugih ljudi. Kakve tu imamo zabilješke iz njegova života? Pa evo, često puta znači, znao je, poznavao je grijehe ljudi koji su mu dolazili na ispovjed i onda kada oni ne bi baš sve rekli, on bi nadodao ono što su oni možda sakrili ili zaboravili. Ali ne samo grijehe, znao je neke druge stvari. Evo, jednom prilikom dvije Hrvatice su došle njemu na ispovjed i on im je rekao zašto dolazite meni kad imate sveca u vašoj domovini. Mislio je na Frantića. I zanimljivo je to da zapravo nije tražio da ljudi njemu dolaze, nego često puta ih je na neki način čak i odgurivao od sebe, govoreći da idu u Gospi, da mole krunicu, da se obrate svecima koji se nalaze oko njih. I time vidimo da nije držao do sebe, da nije, u smislu da nije držao da je on sad nešto posebno. Evo, da je vjerovao da on nije spasitelj, nego da je spasitelj Isus Krist koji spašava preko svakog svećenika koji može podijeliti sakramente. Ono što također možemo otkriti od svetom Padre Piju je to da ima sklonost plakanja. Dakle, kažu oni koji su bili uz njega, živjeli s njim, da je to toliko znao plakat da bi pod natopio svojim suzama. To zapravo također svjedoči o njegovoj i poniznosti, ali dubokom duhovnom životu. Pa definitivno, posebno za vrijeme Euharistije. Znači, on je plakao jer je vjerovao da ono što slavi da je prisutno na oltaru, Gospodin Isus i njegova žrtva. A mi kad smo prisutni na nečoj, čak kad idemo na sprovod, u najmanju ruku smo ozbiljni. A često puta i plačemo i vjerujem da je Padre Pio srcem vjerovao da se nalazi na Kalvariji. Na kraju, mislim, jako je stvarno plakao, da su mu čak u jednom trenutku i zabranili to plakanje na oltaru. A on je i tu bio poslušan i onda se suzdržavao koliko je mogao, naravno. Vjerujem da su to posebni iskazi Božje milosti, evo, da nije on plakao samo zato što je bio eto, neki emotivac, nego da je to bilo Božje djelo u njemu. Prošli smo kroz život ovog sveca, čiji blagdan danas slavimo. Vi ste proučavali njegov život detaljno, pročitali knjige, razne izvore koristili i slično. Koje su neke glavne poruke, glavne misli svetog Pija koje evo, vas osobno možda najviše diraju? Pa meni je prije svega poslušnost. Znači, on je uvijek se trudio biti poslušan svojim poglavarima. Jednom priliku ocu Agostinu je rekao, znajte da je vaša riječ za mene zakon. I to me onako uzdor malo dosta da je on držao zakonom nešto što je njegov poglavar rekao. To jest, on je bio njegov duhovnik. I da je htio da mu on pokaže put. I često puta je za sebe govorio, ja sam poput slijepca koji ne vidi, koji stoji u mraku i ne vidi ništa, pokažite mi put. Kad bi ga drugi pitali da im kaže odgovore na njihove probleme, uvijek bi spremno odgovorio. Znao je, ali recimo za sebe nikad nije znao rješenje. I zato su njegova pisma jako utješna, jer zapravo čovjek koji je došao do takve svetosti, a da u većini svojih slučaja, u većini pisama on ne zna rješenje na svoje probleme, je utješno svima nama. Zapravo tu se radi samo o Božjem milosrđu u kojoj smo mi pozvani imati pouzdanje. Mislim da je to glavna poruka tih njegovih pisama i želja za nasljedovanjem Isusa. Biti spreman izgubiti sve zaista za njega, što je on činio prije svega kroz poslušnost, prihvaćajući volju drugih, mi se odričemo samih sebe. Često u svojim pismima i porukama poticao na vršenje volje Božje. To je zapravo također jedna poruka koju on permanentno upućivao u javnosti. Pa evo, kako ga i na taj način možemo nasljedovati? Pa možemo. Evo, njegova su pisma jako zanimljiva. On je rekao jedanput da jedina stvar za koju trebamo Gospodina moliti je da rastemo u ljubavi, a za sve ostalo trebamo zahvaljivati. Za sve što nam se događa. I na drugom mjestu kaže, otkad mu ga je Gospodin prosvijetlio da shvati da se ne može dogoditi ništa što je izvan njegove ruke, izvan Božjeg dohvata, on od tada zahvaljuje za sve što mu se događa. I evo, ne kažem da je sve što nam se dogodi volja Božja, jer često puta ljudi nas možda vrijeđaju i nije sigurno volja Božja da netko čini zlo, ali da je to unutar
da smo uvijek u Božjim rukama, to sigurno da, i da uvijek možemo Gospodinu zahvaliti, to sigurno da, i da trebamo rasti u tom povjerenju. Evo, vjerujem da je to zaista put svetosti koji nam on pokazuje. Živjeli ste jedan dio svog života u Italiji, tamo ste imali formaciju za Franjevca Kapucina, iz Hrvatske ste. Pa evo, možete li reći koliko je zapravo Padre Pio danas popularan međunarodom, kako je u Italiji, tako i u Hrvatskoj? Pa sigurno da je jako popularan. Evo, kažem, ja sam sam, dakle, kad sam osjetio poziv, odlučio sam se za Kapucine upravo zbog njega. Jer je on bio poznat lik u Hrvatskoj, ljudi ga jako štuju. Evo sad će biti trodnevnice u njegovu čast. I spremni su, evo, moliti njegov zagovor za razne milosti. Ali evo, prije svega bih poručio da bi ljudi trebali nasljedovati njegov primjer više nego samo tražiti određene milosti, iako je Padre Pio uvijek, vjerujem, spreman poslušati. Na jednom mjestu se čuva i njegove relikvije, pa evo, možete reći gdje je to i kada ljudi mogu doći častiti? Pa evo, koliko znam, mi u samostanu imamo te relikvije i može se doći sad na blagdan Svetog Padre Pija pristupiti relikvije. Osim toga, kroz cijelu godinu vjernici mogu častiti njegovo platno na kojem, koje je dodirilovalo njegovo tijelo. Tako je, na ulazu, kad se uđe u crkvu, mislim da je odmah s desne strane, ja nisam u toj crkvi, ali tamo s desne strane čini mi se da stoji upravo u staklu to platno koje ljudi mogu dodirnuti i moliti se ispred njega. Znači, mi ga tamo imamo trajno, evo, često puta zaboravljamo da imamo na neki način njegovu prisutnost u našoj crkvi. Svjedoci smo kako postoji brojna čudesna ozdravljenja i da se događa po zagovoru Svetog Pija čudesa, bilo da su ozdravljenja ili nešto drugo. Zapravo, to je zapravo pokazatelj da je živ u narodu i da je njegova moć pred Božjim licem jaka. Sigurno ste i vi možda susretali ljude koji su se molili njegovom zagovoru i da se dogodila neka uslišanja molitvi. Pa sigurno, evo, Padre Pio sigurno uslišava molitve. Sama činjenica što je San Giovanni Rotondo, taj grad u kojem se on nalazi, jedno od najposjećenijih mjesta na svijetu, mislim poslije svetišta Gospe Gaudalupske, govori o tome koliko ga ljudi štuju i koliko uslišanja i milosti primaju po njegovom zagovoru. Mislim da on sigurno nije bio svjestan za vrijeme svog života koje će to mjere doseći, zapravo ta pobožnost naroda njemu. I postoje naravno brojna svjedočanstva o tome kako su se uslišanja događala posebno nakon njegove smrti, koja su kasnije bila korisna i za njegovu beatifikaciju i kanonizaciju. Jedna pobožnost ili molitvena zajednica koja djeluje, odnosno neformalno postoji na cijelom svijetu, su i djeca Svetog Pija, duhovna djeca Svetog Pija. Kakva je to zajednica i što se može saznati od njoj? Pa evo, koliko ja znam, znači ona je neformalna i može se prikazati jednom mjesečno, odnosno, ili platiti sveta misa na nakane Svetog Padre Pija. I vjeruje se da će Padre Pio zagovarati te ljude i biti na neki način njihov duhovna pratnja. Ali evo, osobno vjerujem da je dovoljno čitati njegova pisma i učiti iz njegovog primjera i da će on sigurno na taj način voditi nas u svakom našem danu da se približimo što više Gospodinu. Vjerujem da netko tko je posvetio svoj život spasenju duša sigurno neće očekivati nešto puno od nas da učinimo kako bi nas on vodio. Tako da evo, definitivno preporučujem njegova pisma koja posebno evo 365 dana sa Padre Pijem, jer je ta knjiga namijenjena iznad svega laicima. Znači ljudima, normalnim, običnim ljudima koji su se susretali sa svakodnevnim problemima u kojima im on zapravo rješava razne probleme. Moramo spomenuti svakako kako je Pater Pijom za svog života imao i komunikaciju s papama, čak i znao predvidjeti ko će biti izabran za sljedećeg papu. Pa evo, to je također jedna milost i dar koji ima taj svetac. Pa da, puno toga je zapravo on predvidio. Jednom prilikom mu je došao mladi bogoslov Karol Vojtila i on je zapravo rekao da će on postati budući papa, to je prorekao. Imao je da konzultirao se s njim i Karol Vojtila čak ga jedan put tražio zagovor za jednu osobu koja je bila jako bolesna. Padre Pio je molio i sjećam se da je rekao ovo se ne smije odbiti. Da
taj zahtjev, ta molba za ozdravljenje te osobe koja je kasnije i ozdravila. Sad ne znam, ne mogu sjetiti točno kako se osoba zvala, ali je bila uslišana. Da se vratimo još malo na poruke Svetog oca Pija. Poslušnost, pred vršenje volje Bože, ali također upućivaju snažno sve svoje sugovornike koji su se došli kod njega ispovjediti na predanje. Da jedno potpuno predanje Bogu, da se ne ide svojim snagama, nego da se predaje Bogu. Pa evo, o tim stvarima, kako danas to živjeti i nasljedovati na takav način njegove poruke? Pa evo, pada mi na um jedna riječ koju on rekao, da je znati želja uvijek loša. I često puta glavna prepreka predanju u Božje ruke je ta znati želja. Mi bi htjeli znati kako će završiti svaka situacija. I ne znamo pustiti. Zapravo ne radi se o nekom naporu koji mi trebamo učiniti da bi se predali u ruke Božje, nego se radi o opuštanju. Zapravo i da, kako sama riječ kaže, predanju Bogu tog problema. A ne možeš predati Bogu problem ako stalno razmišljaš o njemu. Ako stalno vrtiš, onda si još više nervozan i tjeskoban. Tako da vjerujem da bi se ljudi trebali prije svega opustiti i vježbati se u tom nekom opuštanju, u vjeri i povjerenju, kako bi se predali u ruke Isusove, jer je njegova volja za nas uvijek milosrđe. E sad, to se naravno ne može postići preko noći. Često puta kad razgovaram s ljudima, kažem im opusti se, bit će sve dobro, a oni mi znaju odgovoriti kako da se opustim. I dobro mi kažu, zato što to sigurno nije nešto što se može dogoditi preko noći u jednom trenutku. Ali s vremenom, ako se vježbamo u vjeri i predajemo to Gospodinu i trudimo se, dakle, ne brinuti, kako Isus kaže, previše o tim stvarima koje nas muče, da možemo rasti u tom povjerenju. Evo. Kako danas u suvremenom svijetu nasljedovati Svetog Padre Pija? On je suvremeni svjetac, živi u 20. stoljeću, ali vrijeme se brzo mijenja i velike su promjene u društvu. Kako odgovoriti na njegov poziv, evo sve ovo na što nas on upućuje? Pa evo, definitivno mislim da ne trebamo mijenjati svijet. Padre Pio je živio, ja sam u početku mislio on imao strože konstitucije, imao stroži način života, pa je zato postao svet. Ali nije, jer kad gledate, toliko ljudi mu se suprotstavljalo, toliko laži je slušao o sebi, toliko stvari negativnih je proživio kroz život, da jednostavno, kad pogledamo naše današnje stanje, svi mi to proživljavamo. Poteškoće, ne znam, sad s koronom, sa ovim poskupljenjima i svime tim što se susrećemo, ništa drugačije nije on proživljavao. Bio je drugi svjetski rat. Čak su fratri strahovali, govore njemu u pismima, da će biti pozvani u rat. Mnogi od njih. I on sam je bio pozvan nekoliko puta na pregled, što je rekao da je za njega najveća kušnja. Iako je imao kroničnu bolest pluća i rane i svašta nešto, bio je jako, jako bolestan. Nekoliko puta pukovnik je napisao da je on sposoban za vojsku. Tako da je i sam strahovao od tih nekih događanja koja su pogađala tadašnji svijet. I vjerujem da mi ne trebamo mijenjati svijet, niti činiti svijet onakvim kakav je bio u vrijeme Padre Pija, nego jednostavno živjeti to povjerenje u Gospodina u onim okolnostima u kojima se mi danas nalazimo. Mislim da je to glavna definitivna poruka, evo, to povjerenje. I on nas naravno upućuje na one molitve koje on sam molio, između ostalog krunicu. Naravno, po nekoliko krunica dnevno je molio. Iako je jednom prilikom je čak rekao jednoj svojoj duhovnoj kćeri da ne treba baš ni umnažati pobožnosti u smislu različite pobožnosti, da mogu biti štetne za nju. Ali krunicu je jako volio, često ju je molio i kad bi mu se ljudi utjecali sa svojim problemima, on bi rekao Padre Pio će moliti. Nije davao instant rješenja, nego je obećavao svoju molitvu i zagovor pred Gospodinom. Evo, pomalo smo stigli na sam kraj. Fra Dario, hvala vam na ovom razgovoru i hvala vam što ste nas upoznali dodatno sa nekim zanimljivim pojedinostima iz života Svetog oca Pija. I evo, čestite vam i današnji blagdan. Hvala puno. Poštovani gledatelji, sada slijedi pregled dana, a nakon toga pogledajte dokumentarni film Čudesa koja govori o Svetom ocu Piju i na tome kako ga se može nasljedovati. Do našeg idućeg susreta, srdačan pozdrav!
Glasnogovornik Hrvatske biskupske konferencije Zvonimir Ancić osvrnuo se na rezultate popisa stanovništva, kućanstava i stanova u Republici Hrvatskoj 2021. godine. Kazao je kako su rezultati popisa stanovništva tek objavljeni, a radi se o velikoj količini podataka, pa je za njihovu ozbiljniju analizu potrebno vremena. Ono što odmah na prvu upada u oči jest činjenica da ima nekoliko podataka koji upućuju na značajne promjene u proteklih 10 godina. Prije svega, broj stanovnika smanjen je za skoro 10%, te je u svim županijama smanjen ukupan broj stanovnika. K tome, vrlo je ozbiljan podatak da udio stanovništva u dobi od 0 do 14 godina iznosi nešto malo više od 14%, a udio stanovništva u dobi od 65 i više godina oko 22,5%, kazao je Ancić. Osvrnuo se i na pad broja katolika. Istaknuo je kako u ovom trenutku još ne znamo o kojem postotku je riječ, jer su objavljeni neki dvojbeni podaci, pa te podatke treba uzeti ozbiljno u obzir i s njima se odgovorno suočiti. Podsjećamo kako se po najnovijem popisu stanovništva kao katolik izjasnilo 78,97%. No, kao ostali kršćani, izjasnilo ih se 4,83%. Državni zavod za statistiku je objavio da se među njima na pitanje o vjerskoj zajednici njih 87,26% izjasnilo da pripada katoličkoj crkvi. Ako bi se i oni pribrojili onima koji su se izjasnili kao katolici, ukupan udio katolika u stanovništvu Republike Hrvatske bio bi veći od 83%. Franjevački samostan bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije u Zagrebačkoj Dubravi već je tradicionalno domaćin redovničkih dana u Zagrebu u organizaciji Hrvatske redovničke konferencije. Ovogodišnji 38. redovnički dani Zagrebačke crkve održavaju se pod geslom Posvećeni život u sinodalnoj crkvi, zajedništvo, sudjelovanje i poslanje. Dvodnevni program je uvodnom riječi otvorio zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić. Kazao je kako crkva Zagrebačka ovih dana zaključuje svoj sinodski hod, kojim je hodala ova dva desetljeća. Ovaj sinodalni proces povezan je sa sinodalnim hodom opće crkve na koji nas je pozvao Sveti Otac. Sinodalnost na neki način označava poseban stil koji karakterizira život i poslanje crkve. Ona izražava narav crkve kao Božjeg naroda koji je od Boga poslan po Isusu Kristu u snazi Duha Svetoga da navješta evanđelje. Taj Božji narod zajedno hodi prosvjećen Božjom riješu i ujedinjen u molitvi, kako bi mogao tražiti i razlučiti Božju volju i ići putovima na koje ga Bog poziva. Prema dubljem zajedništvu, potpunijem sudjelovanju i većoj otvorenosti za ostvarenje poslanja u svijetu. 38. redovnički dani okupili su brojne redovnike, redovnice, njihove poglavare i poglavarice, te redovničke kandidatkinje i kandidate, te bogoslove. Prigodno se obratila i provincijalna poglavarica zajednice Kćeri Božje ljubavi, sestra Gordana Igrec. Dok zajedno koračamo na putu kao pojedinci i Božji narod, otvarajmo se i gradimo, usprkos poteškoća i neizvjesnosti, staze novih mogućnosti za prepoznavanje Božje prisutnosti u našem društvu. Radosno i ustrajno sudjelujemo u poslanju ljubavi zagledani u Krista, ikonu vjernosti Bogu Otcu i izvršenju njegove volje. Kao Bogu posvećene osobe, budimo ono što Otac po Sinu u duhu izvodi svojom ljubavlju, svojom dobrotom i svojom ljepotom. Prvog dana predavanje održao i pomoćni biskup zagrebački monsignor Ivan Šaško na temu Redovničke zajednice u mjesnoj crkvi, širenje prostora razgovora u crkvi i dijaloga u društvu, iza kojeg je uslijedila zanimljiva rasprava o značenju dijaloga, razgovora i funkcioniranju u bratskim i sestrinskim odnosima u redovničkim zajednicama. Monsignor Šaško kazao je kako redovničke zajednice šire prostor dijaloga u društvu,
Bogu posvećene osobe koje imaju zavjete i žive po evanđeoskim savjetima, živa su prisutnost nebeskih dobara koja crkvi daju usmjerenost i smisao. To je važno za dijalog u društvu, istaknuo je. Crkva ne može bez propitivanja svoje vjere, svojih izbora, svojih putova, navještanja, poučavanja, odgajanja, slavljenja, kršćanske ljubavi. Crkva po svome proročkom poslanju mora ući u razlučivanja vođena istinom, bilo gdje bila i živjela. Ona postoji kao sakrament, znak i prostor susreta s Bogom i jedinstva ljudskoga roda. Sinodalan stil prije svega stavlja uzajamno prepoznavanje nošeno sviješću o darovima duha koje svatko posjeduje radi zajedničkoga dobra. Nitko nije suvišan u mjesnim crkvama, niti u zajednicama koje ju tvore. Otvaranje redovničkih dana započelo je molitvom trećeg časa, a predmolio ga je zagrebački nadbiskup Josip Bozanić. Osim predavanja i rasprave na temu, u ova dva dana u programu su i prilika za sakrament pomirenja te sveta misa, koja je u središtu posvećenog života. Večernjim misnim slavljem u Đakovačkoj prvostolnici Svetog Petra nadbiskup Đakovačko-osječki Đuro Hranić obilježio je 21. obljetnicu svoga biskupskog ređenja. Uz pomoćnog biskupa Ivana Čurića koncelebrirala su još 15-orica svećenika, a slavlju je nazočio i veći broj milosrdnih sestara Svetog križa iz Đakova. Pomoćni biskup Čurić uputio je čestitku nadbiskupu Hraniću, podsjetivši kako je prošlog četvrtka Papa Franjo završio svoj trodnevni apostolski povod Kazahstan. Zahtjevan apostolski pothvat, ali hrabar i odvažan. Ne zbog samouvjerenosti, već zbog pouzdanja u Kristovo poslanje što ga je Isus upravio Petru, a po njemu cijeloj zajednici crkve, njezinim pastirima i svim krštenicima. Izvezi na pučinu. A te ste riječi vi prigrlili kao vodilju svoje pastirskoj službi koju ste na današnji dan započeli biskupskim ređenjem u ovoj katedrali 22. rujna 2001. Dragi naš nadbiskupe, vita coram Deo, život u Božjoj prisutnosti. U mnogostrukim očekivanjima i zahtjevnosti vaše službe to je neprolazna snaga, radost koja se obnavlja svako jutro. U tom svjetlu primite naše najsrdačnije čestitke o obljetnici vašeg biskupskog ređenja. Dok u zajedništvu velike obitelji naše nadbiskupije od srca molimo da vas Gospodin uvijek jača svojom ljubavlju, da vama i svima nama na spasenje i pouku ne prestane otkrivati blizinu, ljepotu i milinu svoga lica. Krijepio vas Gospodin danas i u sve dane. Živjeli, poručio je pomoćni biskup Čurić. Nadbiskup je potom primio cvijeće iz ruku vjeroučiteljice Mateje Fabijančić te zahvalio na čestitkama, pozvavši vjernike na molitvu za njega i sve ostale biskupe i svećenike, da znaju na pravi način odgovoriti na očekivanja i potrebe ovoga vremena te u njemu ostvare svoje apostolsko poslanje. Zaključujući misno slavlje, pozvao je sve okupljene da pođu u spomen muzej biskupa Josipa Jurja Strossmayera na otvorenje izložbe Hrvatski sveci i blaženici u našem narodu, splitske slikarice i kiparice Karin Grenc. U godinama mira čovjek zaboravi kako stravično izgledaju scene ratnog uništavanja, osobito u vremenu nuklearnih prijetnji. Naš sugovornik Miljenko Dujela, autor mnogih dokumentarnih filmova, pohodio je Černobil koji se nalazi uz ukrajinsko-bjelorusku granicu u vremenu kada javnost još nije bila imala pristup tom mjestu gdje su posljedice eksplozije Černobilske nuklearne elektrane 1986. godine nalikovale eksploziji nuklearne bombe. Dujela je bio dugogodišnji snimatelj državne talijanske televizije RAI. U Černobil je Dujela otišao na zamolbu jedne organizacije u Italiji. Jedna inženjerka nuklearka koja je u toj centrali izgubila muža i sina, a ona se spasila, organizirala je jednu veliku akciju
da sačuvaju tu djecu, ne samo ona koja su već bila rođena do 86. kad je izbila ta tragedija u Černobilu, nego i ova koje posljedice dobivaju od zaraženih od nuklearke roditeljima. Ona je stvorila jednu Spasimo djecu, mislim, i ovo, o čemu se radilo. Ta djeca sa tim posljedicama radijacije imaju potrebu da najmanje mjesec i po dana u jednoj godini otiđu negdje daleko, pogotovo u sunčevim krajevima, i da promijene krvnu sliku. To je meni bilo objašnjeno i ja kažem, ja za jednu takvu humanitarnu gestu moram i sebe žrtvovati. I onda sam otišao u Černobil. U centrali sam među prvima bio tamo. Radijacija je prilično velika bila. Na svoj rizik sam otišao, ali bilo mi je samo u interesu da ja tu djecu pokupim, da vidim i da s njima napravim jednu polsatnu sat emisiju ili ne znam što. Ta emisija je bila emitirana jedne subote. Par dana nakon toga su mi javili da papa želi da ta djeca koja su došla u Italiju, jer sam ja s tom emisijom potakao nekoliko obitelji u Italiji da privuku sebi i da ugoste tu djecu. Papa, neko u Vatikanu je to doznao, i na audijenciji je htio primiti tu djecu. Veleposlanica je bila ženska Ukrajine. Zajedno smo otišli kod pape u velikoj dvorani Nervi. Ja sam bio u prvom redu. Dvoje, troje djece je otišlo sa ambasadoricom tamo. Objasnili su papi ko su, što su. Papa je u jednom momentu pitao, to sam doznao kasnije, je li netko od medija pomaže ovima. Kaže, da, to je taj gospodin u prvom redu koji je napravio tu emisiju i njegovom zaslugom. Papa me blagoslovio malo iz dalekoga, ali sam vidio da je to. Mislim, to je bio jedan od susreta. Više sam imao susreta sa papom, mislim, kao redatelj italijanske televizije, jer pogotovo u jubilarnoj godini 2000. snimao sam sve moguće reportaže. Jubilej je bio vojske, naši su bili vojnici isto. Jubilej je glumaca, sportaša, invalida, bolesnika, i tako da sam u više navrata, a imao sam prilike mnogo puta i van toga. Jedna stvar mi je ostala dobro u sjećanju, kad su Zadrani 96. bili u Vatikanu. Papa je primio veliku delegaciju, 200-tinjak naš Zadrana, u povodu 600. obljetnice Zadarskog sveučilišta. Jer je dominikanac Stjepan Krasić to lijepo pronašao da smo mi najstarija u Hrvatskoj, sveučilište najstarije, u razini Padove, Praga, Bolonje i drugih. Papa, ja sam snimao jedan dokumentarac Universitas Jadritina. Po mojoj procjeni, papa je održao najduži govor na hrvatskom jeziku u Vatikanu. Nikada više toliko dugo na hrvatskom nije koliko sa Zadranima. Dujela je oduvijek bio socijalno osviješten i humanitarno je djelovao. Na poticaj organizaciji Prijatelji djece, a nakon što su saznali za Dujelin pohod Černobilu, Miljenko je pohodio i Moldaviju te senzibilizirao javnost za tamošnje teškoće stanovništva. Moldavija je stvarno najsiromašnija zemlja u Europi, a to siromaštvo najviše pogađa djecu. Roditelji sa više od jednog, dvoje djece nisu u stanju da ih drže, pa ta djeca završe na putu, na cesti, izgube se i da. Tako da je to jedan od najtužnijih mojih reportaža, jer sam se susreo tamo sa djevojkama koje su čekali dijete. Jedna organizacija im je nudila da će to dijete biti prisvojeno od nekih bogatih ljudi u Švicarskoj, a to je dijete služilo za, ne mogu niti izgovoriti, za rezervne dijelove za nekog drugoga. Da ne kažem i drugih stvari, to je strašno. U nekim sirotištima sam našao djevojke koje više ne liče na djevojke jer su ih kastrirali. Užas. Nešto što je
nedokučivo današnjem čovjeku. Mislim, što radi siromaštvo. A to je stvarno, mislim, ja ne znam koji to roditelj može izbaciti na ulicu nekoga jer nemaju. Nemaju. I onda šta je se dogodi u tom? Opijaju se ljudi, ono što dođe potreba za djecu, oni popiju. To je bilo dosta tih slučajeva. I onda nakon ove emisije se prišlo jednom novom formatu pomoći. Samo za djecu. Bilo da je školski pribor ili mensa koja će djeca u školi konzumirati i biti barem sa jednim obrokom. Mislim, dosta je tih situacija bilo. Mislim, ta dramatika je, ako se pogledaju scene, emisije, mislim, to je stvarno dramatično. U vrijeme ratnih događaja i zlokobnih najava još žešćih, molimo za mir majku Mariju, kraljicu mira. Miljenko pak živi upravo u župi kraljice mira u Zadru, gdje je sam nesebično ustupio i dio svoga privatnog posjeda da ulica kraljice mira u Zadru bude prohodnija i šira za prolaz. Uska okuka bila i jako blatnjava i kiše je dosta tu kad bi palo. Ja sam gledao, mislim, kako mi idemo u crkvu, pogotovo starije osobe ili djeca, i onda sa blatnjivim nogama mokrima dolaze u crkvu. Onda sam rekao gradonačelniku, tu je bio Vrančić, ja kažem, zašto ne napravite, srušite ovaj moj zid, proširite da se može, mislim, tu. A i bojao sam se uske ulica, pa kad neki auto doleti može nekoga, što kažemo, speštati prema zidu, a meni bi to bilo itekako onda teško da na mom zidu neko nastrada. Sam rekao, pa nema nikakvog problema, uzmite koliko hoćete, što hoćete. Dujela je proputovao cijeli svijet, ali srce ga je vuklo vratiti se živjeti u njegov rodni Zadar. Rim je caput mundi, glavni grad svita. Zadar je rodni grad, mislim. Mene su više puta pitali kako si mogao otići iz Rima. U Rimu mi je bila samo cima, kako se kaže. Ja sam odrišao cimu, pa sam se vratio na pravo mjesto. Običavao sam reći, mislim, da sam ja možda jedini koji sam dragovoljno izašao iz raja, došao u pravi raj, u moju domovinu, u moj Zadar. Nije bilo lako. Mislim, jer ipak 40 godina rada na filmu, televiziji, pogotovo televiziji. Puno mi je njih reklo, čak i direktori Raj 1 i 2 su me zadnju večer pozvali na večeri smo i rekli su, naša vrata su ti uvijek otvorena, ti nećeš moći bez televizije. Ja kažem, moći ću, dođite u Zadar vidjeti gdje sam ja, pa ću ovoga, mislim, doći. Nije baš lako ostaviti, ja sam bio i u godinama da sam mogao još toliko napraviti i toliko, ali ipak meni je uvijek bila želja završiti svoj, ne radni vijek, nego ovaj životni u mom gradu i ovo. Ipak, tu mi je društvo, prijatelji, rodbina, sve nas veže, mene i moju suprugu, mislim, i tako. Thank you.